Igrači Murse Osijek pobijedili su Sisak u derbiju četvrtog kola prve A lige skupine 1. Osječani su u dvorani Gradski vrt slavili sa 3-1 u setovima i zasjeli na prvo mjesto na ljestvici. Siščani u bijelim majicama ipak su prvi došli do prednosti, pobijedivši u prvom setu sa 25-22. Osječani se ipak vraćaju, bilo je 25-19 u drugom, pa zatim i 25-16 u trećem, najuvjerljivijem setu za Mursaše. Nije Sisak imao snage za povratak, pa su igrači trenera Leonarda Barića zadržali ritam igre i u četvrtom setu kojeg su dobili s 25-21. Treća je to prvenstvena pobjeda Murse Osijek, koja ima susret manje i Osječani su tako zauzeli lidersku poziciju na ljestvici. Opet je cijela momčad odigrala kolektivno dobro, što će biti najjači adut Murse Osijek i u ovoj sezoni. U sljedećem petom kolu Osječani gostuju kod zagrebačke Mladosti u novom derbiju.